policajka si ti je. Pokažem ti. Usta. Usta ti jebem. Usta ti jebem. That's meaning on Croatian. Otifant. Lessing. Is not kurva. Welle. Teilchen. Kurve zeichnen. German understanding. All. WC. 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 Mexico. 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 Ne reci nikada. Nikada više. Nikako. Neću reći to. Mi Hrvati ćemo biti zauvijek. Mi Hrvati ćemo biti zauvijek. Svjetski prvaci u svim sportovima svijeta. To je moj zadatak. U tom sam najbogatiji čovjek svijeta. Sportaš. Hrvatska.